Evo na početku videa pogledajte ovu sliku, znači evo ja ne znam kako nazvati ove oblake i kako se oni zaista zovu, ali evo sami prosudite koliko su onako normalni, odnosno koliko su prirodna pojava, a ne nešto drugo. I evo ako želite napišite šta mislite o tom. A ja ću sad ovdje malo proći kroz članak koji kaže sljedeće. Istraživanje. Ovo je najpopularnija teorija zavjere u Hrvatskoj. E sad kaže ovako. U teorije zavjera najviše vjeruju osobe desne ideološke orijentacije, mlađi i neobrazovani, te među hrvatskim biračima glasači Mosta i Domovinskog pokreta. To su evo nekakvi rezultati istraživanja. Znači, mladi, neobrazovani, desno orijentirani i glasači Mosta i Domovinskog pokreta. Profesor sa Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu Nebojša Blanuša predstavio je usporedne rezultate istraživanja globalnih teorija zavjera provedenih 2022. i 2024. istaknuvši da je u Hrvatskoj i dalje najpopularnija teorija zavjere da bez obzira tko je na čelu vlada, medija, korporacija, postoji tajna grupa moćnika koja kontrolira događaje u svijetu kao što su ratovi i ekonomske krize. Naravno da je to nemoguće i naravno da je to samo jedna obična glupa teorija zavjere, jer pazite, svi ratovi, sve ekonomske krize, sve se to događa slučajno, spontano. Eto, dogodi se, jel dogodi se da se zarati i tako dalje. Znači, nema nikog tko kontrolira takve događaje. Nema onih koji kontroliraju vlade u pojedinim državama. Nema toga. Znači, uglavnom to su samo teorije zavjere. Ok, idemo dalje. U tu teoriju vjeruje više od 40% ispitanika, a slijede teorije zavjere da velike farmaceutske tvrtke namjerno šire razne bolesti kako bi povećale prodaju lijekova. Zatim su tu teoriju zavjere o štetnosti pelca masonima i iluminatima koji upravljaju državama, kontaktima sa izvanzemaljcima. Ok, oni će ovako s vremena na vrijeme ubaciti nekakve nebuloze tipa izvanzemaljci, ovamo, onamo, samo da sve ostalo ismiju. Da ismiju recimo ovo kada kaže se štetnost cjepiva. Zar ne postoje odštetni fondovi u primjerice Americi i ostalim državama iz kojih se isplaćuje novac onima koji su primjerice oštećeni od pelca. Ne samo po pitanju nevidljivog neprijatelja, nego i ostalih, jel, pedijatrijskih ubadala. Jel. Postoje odštetni fondovi iz kojih se isplaćuje novac oštećenim ljudima. A posljednja na popisu najpopularnijih teorija zavjere je ona o chemtrailsima. Eto ga, znači ne postoji ništa od tog, to su samo teorije zavjera. Kaže, u teorije zavjere vjeruje sve više i više ljudi. Čudo kako sve više i više ljudi vidi da nešto nije u redu i da se nešto čudno događa u svijetu i onda eto povjerovaše ljudi u nekakve teorije. Blanuša je istaknuo i da u usporedbi sa rezultatima iz 2022. u glavne teorije zavjere vjeruje sve više ispitanika, njih 12 do gotovo 45%. U istraživanju je uočeno i 9 viralnih tema koje se odnose na stanje nakon pandemije nevidljivog neprijatelja. Znači, klimatske promjene, veliku zamjenu stanovništva, da i to ne postoji, ma kakve zamjene stanovništva, to su samo... Znači, spontan razvoj događanja. Neki ljudi odlaze, neki ljudi dolaze i tako. Slučajno se to sve dogodi. Veliki reset, to i nije nikakva teorija zavjera. Oni jednostavno, Klaus i ekipa govore. Pa zar nije Klaus napisao knjigu jeli, o velikom resetu? Mislim, glupost. Ratove u Ukrajini i između Izraela i Hamasa, EU i teorije o LGBTQ plus zavjerama. Posebno se izdvajaju teorije o zavjerama o migracijskim prijetnjama, post-Covidu, Europskoj uniji i velikom resetu svijeta, te je u istraživanju
navedeno i da obrazac upućuje na postojanje super teorije zavjere koja predstavlja konspirativnu imaginaciju o globalnom stanju svijeta. S tim predstavljeno je i istraživanje provedeno nakon ovogodišnjih parlamentarnih izbora prema kojima su, dobro, sad tu govori o Domovinskom pokretu i Mostu, ajde sad da to sve ne čitam, preskačem ovdje. Prema istraživanju najviše se vjeruje informacijama iz razgovora sa članovima obitelji, zatim s prijateljima, susjedima, kolegama s posla, a tek onda vijestima s radija, televizije, portala i tiskanih medija. Njih smeta to što ljudi ne vjeruju mainstreamu, jel? Što ne vjeruju onim što čuju, vide na televiziji, što pročitaju u mainstream medijima, pa onda ovako se malo onako rugaju, da se više vjeruje članovima, obitelji, prijateljima i tako. Tako da eto, toliko što se ovog članka tiče i ovih svih teorija zavjere. Sad ne znam eto ukoliko teorija zavjera vi vjerujete od ovih navedenih u teorije zavjera koje to i nisu. Mogu jedino biti zavjere, jel? Ali kažem, eto, ubaciti oni tu vanzemaljce i neke ovako gluposti kako bi ismijali i kako bi se pomalo onako izrugivali sa svim ovim ostalim zavjerama koje faktički postoje, ali evo, valja reći da su to samo nekakve teorije. Toliko što se tiče ovog videa, još ću spomenuti sljedeće. Možda ste vidjeli, objavio sam anketu u kojoj vas pitam da li biste bili zainteresirani da ponovno uvedem majice koje biste vi mogli naručiti. Napravio sam pauzu neko vrijeme, nisam radio s tim, stopirao sam to. Onaj broj na kojeg ste mogli se javiti više nije u funkciji. Karticu sam bacio, slomio sam ju. Zašto? Zato što je bilo ljudi koji bi zvali, koji bi pisali svakodnevno poruke, zvali bi noću, jel, u ponoć i tako, onda jednostavno sam bacio tu karticu, tako da ako krenem ponovno s tim i ako vidite broj, jel, na kojeg se možete javiti, to je isključivo u tu svrhu, a ne da, nemam pojma, ono, neki se sjete pa ono, pišu, zovu, stalno izvještavaju, ono, od 0 do 24. Drugo, po pitanju tih majica, ako bi krenuo s tima, tamo sam stavio anketu u kojoj vas pitam da li ima interesa. Prvo da vidim da li ima interesa, jer budući da u posljednje vrijeme 20.000 pregleda je po videu, tako da ukoliko nema ni 100 zainteresiranih, onda neću uopće počimati s tim. Ako bude, onda ću oglasiti da su majice ponovno ovoga u opticaju, s tim da ću vjerojatno napraviti neke izmjene, tako da i vaši prijedlozi su dobro došli ukoliko imate nešto ovako, u biti neki prijedlog ili što da se napiše, što da stoji na tim majicama, evo možete predložiti, mada evo i dalje će biti one majice Escape the Matrix koje ćete vi moći naručiti, naravno ukoliko to želite. I još za kraj jedna mala napomena. Sve na ovom kanalu je vama besplatno. Majice su opcija. To je ako želite, onda naručite i onda vam stigne ta majica koju možete nositi, ali tako da, ja znam, uvijek će biti takvih komentara, uvijek je bilo i tako, jel, kao opet nešto traži, ovo ono, isti si kao i svi. Znači, ovo je opcija. Ko želi, može naručiti, kad bude, kažem, evo, još nije, nisam još ni oglasio ni ništa. Ne znam uopće ono zašto se ja uopće trudim to objašnjavati i zašto govoriti o tom, ali jednostavno, ono, svako malo takvi nekakvi komentari. Tako da, to je dvosmjerno, znači naručite, vi dobijete majicu i to je to, jel? Znači, nije ono samo da nešto daš, a ne dobiješ ništa, jel? Tako da, a svakako ide sada ljeto, proljeće, vjerovatno ćete
kupovati neke majice i tako, mada opet svjestan sam situacije da je kriza i da se nema baš novaca, tako da ovo je onako opcionalno. Ako bude, kažem, interesa i ko želi, to je to. Evo, hvala na gledanju, lijep pozdrav i svako dobro.